Ciao. Ružno bebo. Ružno bebero. Ko je jedno malo ružno pače? Ružno bebo. Evo me tetka. Evo me tetkice. Ja, što si ružna? Što si ružna? Reci čao baba. Čao baba, ovo ćemo tebi poslat. Čao. Čao bakoleci, čao bakice. Stucam nešto, pa stucam, pa stucam, pa stucam. Ne znam, to stucam.